naša nova dva modela Pandore Nargile. Dolaze nam iz Nemačke. Jako su lepog dizajna. Imaju gore ovako grlo, a također postoji mogućnost da skinete te gornji deo i da bude samo metalno. I možete okretati kako god želite napraviti svoj dizajn. Također dobili smo dress na gilu 550, malo više nego prethodno, nego da fabrički dizajn. Čelična i također ima postoji mogućnost da se otigra u zavisnosti od vas. To je prošlo. Također smo dobili tri nove orientalne nargile, Bangkok, Mumbai i Bali. Ti stavili modela, jako lijep orientalni dizajn. Također naš shop stigle su nove kamene glave. Mogućnost ovim glavama kada koristite ovom mnogo sporiji gori ukus i jako lepše se osjeća. Hvala puno što ste gledali ovaj klip, uvijek sam neki sljedeći da ćemo vam pokazati neke nove stvari.